Je li dozvoljeno fotografiranje glasačkih listića? Nije dozvoljeno fotografirati bilo vlastiti, bilo tuđi glasački listić, jer to može ugroziti tajnost glasanja i biti podlogom za takozvanu kupovinu glasova. Povreda tajnosti glasanja, kao i takozvana kupovina glasova, su kaznena djela, za koja su zapriječene zatvorske kazne. Nije dozvoljeno niti zapisivanje koje je birač pristupio glasanju u odvojene, privatne i neslužbene evidencije članova biračkih odbora.